Sljedeće 3 godine velik dio otoka Krka bit će jedno golemo gradilište, a na nekoliko lokacija već su početkom prosinca startali radovi na projektu što ga Krčani uglas nazivaju povijesnim, generacijskim, svakako najvećim poslije izgradnje Krčkog mosta. Riječ je o projektu prikupljanja, odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda, ili najsažetije i najjasnije, projektu izgradnje kanalizacijskog sustava. Uistinu velika investicija koju prate i velike brojke. S obzirom da ovaj projekt vrijedi 510, odnosno približno 511 milijuna kuna, poslije izgradnje Krčkog mosta ovo je vjerojatno najveći projekt koji će se dogoditi u idućih 50 godina. Evo, ja ne vidim neki veći infrastrukturni u budućnosti. Najveći dio odlazi na konkurentnost i koheziju, odnosno 22,25% toga dolazi bespovratno iz europskih sredstava i to je otprilike 369 milijuna kuna. Ostatak troškova po 9,25% ravnomjerno će podijeliti državni proračun Hrvatske vode i Krčke lokalne samouprave. Kako bilo, riječ je o projektu što u punom smislu te riječi određuje budućnost otoka, a Krk definitivno svrstava u ekološki najrazvijenije hrvatsko područje. Nakon što je otok Krk riješio pokrivenost vodoopskrbnog sustava cijelog otoka, na način da imamo na otoku Krku 99,6% svih naselja i stanovnika sa priključkom na javni vodoopskrbni sustav. Riješili smo sustav zbrinjavanja komunalnog otpada sa količinom od 55% odvojenog otpada u primarnoj selekciji i ovo je sad treći projekt koji se na to sve naslanja. Projekt rješavanja, sakupljanja, zbrinjavanja i pročišćavanja otpadnih voda otoka Krka. Osim velikih novčanih iznosa, projekt prate i neke druge fascinantne brojke, odnosno podaci. Ovaj projekt ima 82 km izgradnje nove kanalizacije, 40 km rekonstrukcije vodovoda i 8200 kanalizacijskih priključaka. Ima 6 km tlačnog voda i 26 crpnih stanica po cijelom otoku. Dovršetkom projekta korist će u stvari imati apsolutno svi. Od lokalnog stanovništva, kojemu će biti osiguran komunalni standard, zdravstveni i sanitarni uvjeti kao malo kome u Hrvatskoj uopće, turizam kao strateška gospodarska grana, odnosno stotine tisuća turista od kojih otok u velikoj mjeri i živi. Danas u promociji naših destinacija ne možemo govoriti o čistom moru, o dobrim uvjetima kojima privlačimo turiste ako imate podmorske ispuste ispred luka, ispred plaža na našim obalama. Znači, ovo je sustav koji u more više ne pušta nikakve štetne sastojke, sve se pročišćava i mulj se deponira na deponiji. Za 3 godine, kada radovi budu zgotovljeni, s pričom o vodoopskrbi, gospodarenju otpadom, te na kraju ovom o zbrinjavanju otpadnih voda, u stvari će biti zaokružena priča o otoku Krku kao eko otoku, kakvim ga Krčani i predstavljaju javnosti.